brzo, tiho sada. Tamna noć već svuda pada, već po gradu niko bijeli, dobroj djeci dare dijeli. Biskupska mu kapa bijela, uzdiže se iznad čela. Poput snijega bijela brada, dolje mu do pasa pada. Duga mu do zemlje halja, hodajš se za njim valja. Sveti Miko svjedoko si, štap u jednoj ruci nosi. Vesele se, raduju se, djeca mala svetom Miki. Ali samo mala djeca, raduju se i veliki. Zar veliki ljudi nadadobit ništa neće? Hoće, hoće da veselje bude veće. Naša radost i vaša će radost biti. Time hoće niko sveti i velike veseliti. Pa vas eto pozdravljamo. Dobrodošli danas k nama, roditelji, prijatelji, radujte se sada s nama. Zna se vrlo malo. Rodio se negdje oko 270. godine u Maloj Aziji. Bio je biskup u gradu Miri, gdje je umro 6. prosinca 350. godine. Kasnije su njegove kosti prenesene u grad Bari, gdje se i danas časti. Ipak, sveti Nikola postoji jedan od najpoznatijih svetaca. Vezo života ljudi su ga cijelili zbog njegove plemenitosti i velikodušnosti prema svakome koji je bio u nevolji. Mnogi prekrasne legende govore o tome. Neprimjetljivo je da Rigo zvatnike zavode za trima kćerima, jednog siromaha. S
spasio djecu od opasnog mesara, bunara od oluje, a stanovnika svog grada od gladi. On je bio i ostaje uvijek prijatelj djece, mladih i naših putnika i monara. Čujem da se njegovom dolasku posebno raduje djeca. Jel se veselite, djeco? Čujem da su to djeca bila jako vrijedna i da znaju lijepo pijati, recitirati. I javljeno mi je da će sada o Svetom Nikoli nešto reći Lucija i Josip. Pa da čujemo. Sveti Nikola je nevidljivi putnik u tami, ali ipak dobro poznati tati i mami. Prije zore stiže na prozor, stavlja u cipelice, igračke, šlaptice i druge lijepe stvarčice. Bravo, bravo! Kako su bili dobri. E da, moram vam reći još i ovo što sam davno pročitala. Jedan pisac, mislim da se zove Phil Bosmans, je promatrajući kako se svake godine obećava Sveti Nikola, zapisao sljedeće misli. Vjerujem u biskupa Nikolu, ne u Svetog Nikolu, robnih kuća i prodavonica koje samo služe zato da poveća promet. Vjerujem u biskupa Nikolu koji već stoljećima širi među ljudima duh dobrote i ljubavi. 6. prosinca je dan čuda. Maleni kliču i plešu od radosti, a veliki uživaju u radosti djece. Ovo se čudo može dogoditi svakog dana, i ne samo za djecu. Gledali malo manje... Čekaj, pola sam. Zato moram biskupa Nikolu načele za velike ljude. Posebno načele da bi gledali malo manje vlastito ja, a malo više na druge. Kod kuće, na radnom mjestu, u javnosti, posuda. Molim se vas za dar dobrog srca. Osim što se radi djeca, čujem da i pahuljice iz oblaka žele pripremiti i najaviti put Svetog Nikole. Čujemo naše pahuljice, Ivu i Evu. Pahuljice, pahuljice, kamo žuriš? Kamo žurim, ja na zemlju hitam jurim. Što ćeš tamo, baš mi nije jasno, zar prirode na oblaku nije krasna? Ja bi tvoje pravo sviva stigla, da mi je bijela sviva. A sad ja bi nikalo bijeli, kao je se svak veseli. Da li mogu s tobom poći? Možeš, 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 ali da stignemo prije doći. Da vam kažem još i ovo, o Svetom Nikoli. Sveti Nikola je čovjek srca. Prema jednoj legendi promijenio je srce jednom bogatašu koje je svoje srce darovao bratu, a zaotrat mu je ovaj dao kameno srce. No, ubrzo je taj čovjek ostao sam. Sveti Nikola mu je pokazao kako su dobrota i velikodušnost jedini put do pravog ljudskog srca. Vjerojatno znate da se u Svetom Nikolu obično gura i krampus i uvijek je zanimljiv i zabodljiv. Čujem da znate pjesmu o krampusu, pa da vas poslušamo. Thank you.
Pa da vidimo sada igrokaz koji izvode Roko i Kristijan. Da.
čista, stavca sveto čeka, stiže iz daleka. A tu sate rane, plavo jutro slane, prvo bit će slanko drži. Posumaš sa mala, zasjaće zvijene, staće se i hvala, bit ćeš i na mene. Vidim, ko će još? Ana, Lucija, Bruna i Jakov. Opet će doći Nikola. Opet će doći Nikola Sveti. Sjeti se dobre, uvijek se sjeti. Dođi, čekamo na te najljepše žene, neka te prati. Dođi nam, dođi, Nikola Sveti, moja naša u susjed vidjeti. Da vidimo, hoće još ko? Ajde, Ana, Leona, Mihael, Dora i Gabriela. A nožite dječje male, što ih one danje griju, od umora pozad spale pa čudesne snove griju. Dobri sveta što se štekro na stranu putuje, Nikola mu ime sveti darove ću sad zoniti. Sretio jutrom rano, prozori se otvaraju. Znati želje ruke male, čitnicama pohita. Priznati se ipak mora, nismo uvijek dobri bili, ali svetac oprašta nam jer smo mu se pomolili, pa je želje ispunio, čizmice u prozorima, darovima napunio. Dragi moji gosti, ja sam jako oduševljena našim izvođačima. Molim jedan veliki pljesak. Nikola jako blizu. Hajde, da ga svi zajedno dozovemo pjesmu. Oh, yeah.
pozdraviti Lucija, Lorena, Marko, Eva i Marta. Putovao si put svemirskih daljina. Pjevali smo pjesmu tebi i tako te sve će zvali. Čekala te djeca, sva su, a najviše baš mi mali. Znamo da si dobar bio za život zemnog sloga, a sada u svome rajskom dvoru za nas moliš dragog Boga. Djeca ti kliču, hvala za sve nepedare koje ćeš nam podijeliti iz te velike košare. Pri odlasku Čapće s nam uko svima, podijeli se svoj dar sa siromašnjima. Hvala vam, djeco, što ste me tako lijepo dočekali. Hvala mi Isus i Marija. Dobar večer, draga djeco. Dobar večer svima. U tom svakom svijetu sa mnoštvo danova, koji su moji dobri anđeli pripremili cijele godine. Stigao sam ovdje Jakuševca, Jakuševac, jer sam čuo da ovdje ima jako puno dobre djece. Djeco, jeste li bili dobri? Da! Baš lijepo. A jeste li slušali roditelje i starije? Da! Bravo. Ja sam ostavio. Brada mi je posvijedila. Nove su mi umrli daleko puta, i malo su mi noge pomrzle, pa sam si obukao i duge gaće. A volio bi i malo sjesti. Ja sam star, ali još uvijek me pamet služi i uvijek se sjetim dobre djece i vaših obećanja. Donio sam vam poklone koje ću podijeliti ako mi nešto obećate. Hoćete mi obećati? Obećajte da ćete slušati svoje starije, obećavate? Da! Obećajte da ćete dobro učiti? Da! I da nećete štrajkati? Da! Obećajte da ćete moliti svaku reče dragom Bogu? Da! Primam vaše obećanje i zato za nagradu ću vas darovati samo. Ja ću doći i iduće godine. Od srca ti želimo reći hvala i obećajemo da ćemo više misliti na druge. Dragi moji mještani, dragi moji susjedi i cijeli Novi Zagreb, ja vas sam se htio zahvaliti u ime udruge žena što vam je pripremila ovako lijepu pozornicu i što ste se dali truda oko svega toga i vama što ste svoje dječicu dopeljali s njima. Ja vama ovdje koliko vas god ima i oni koji vas čekaju doma želim puno, puno zdravlja, sreće, ljubavi za Božić i Novu godinu od srca svima. Hvala vam lijepa.
Christmas song.